Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan podcast Avanti by Jurja. Danas imamo, druga žena si, nisi druga prva. Žena. Druga žena, da, nisi prva. Danas imamo jednu posebnu gošću, jednu mladu poduzetnicu, ću ja slobodno reći, ali ima ona vrlo širi spektar svog životopisa. Martina. Martina, dobro nam došla, dobar nam dan, da nam se lijepo osjećaš ovdje. Počet ćemo s Martinom kao i sa svima. Martina, kako bi se predstavila svima? Ja ne volim vas predstavljati, bolje da se vi sami predstavite. Tko je Martina? Što je Martina i čime se Martina sve bavi? Znam da je puno toga. Je. Sad mi je baš palo na pamet dok si govorila, ona je multifunkcionalna žena. Imam, ja bih rekla, dosta uloga i ono što od čega uvijek počinjem je zapravo, ja već 16 godina živim u Zagrebu, ali kad god me netko pita od kud sam, ja kažem iz Požege, odnosno iz Požege. I to je baš važan dio mog identiteta, to uvijek bi prvo rekla. Nakon toga privatno partnerica, ali profesionalno socijalna radnica. Taj fakultet sam završila. Završavam doktorski studij socijalnog rada i socijalne politike na Pravnom fakultetu u Zagrebu. I moja profesija, primjerna s kojom se bavim, zapravo kud sam krenula iz socijalnog rada, je recruitment. Tu se i znamo. Da. A drugi dio mog dana obično čini psihoterapijski rad sa klijentima. Tako, tu ćemo se mi danas i malo fokusirati. Tvoj obrt se zove, da ne bi krivo pročitala, Scriptum B. Scriptum B, da. To je odmah moje pitanje svakome, zašto se tako zove? Imam super priču. Ajde, baš me zanima. Scriptum B je od latinskog scriptum vitae. Scriptum vitae vitae. Zato što je to koncept jedan iz transakcijske analize psihoterapije. O Bože, vidiš, znači vezano. Da, pa sve sam ja to smislila. Kao dovoljno je bilo onako širok pojam da ne sugerira odmah da se radi o nečem psihoterapijskom. Jer ja radim i istraživanje, edukacije, radionice, pa sam htjela neki onako polivalentan naziv, ali da opet ima neku psihoterapijsku podlogu. Scriptum vitae je životni skript. O, super. Jedan koncept iz transakcijske analize koji govori da zapravo mi do 7. godine života zapravo ispišemo neki duboko psihološku podlogu našu, odnosno ispišemo naše uvjerenja, stavove, nekako oblikujemo u načelu uvjerenje koje mi imamo u svijetu. I iz tog životnog skripta živimo ostatak svojeg života. Ako ga ne osvijestimo i promijenimo da nam koristi ono što je bilo, da kažem, možda nepovoljnije za nas, odnosno neki negativni obrasci u tom životnom skriptu, da ih osvijestimo i promijenimo kasnije. Ali uglavnom da, to životni skript svi imamo. Vrlo zanimljivo u stvari. Jako zanimljivo, baš dobra priča. Nisam povezala, iskrena da budem, ali mi je, sad kad si objasnila, jedno s drugim itekako ima veze. Da. A otkud, Martina, u psihoterapiji? Što te privuklo tu? Kako te privuklo i kako si uopće počela, ajmo reći, sa time? Na socijalnom radu na 3. godini smo imali kolegij koji se zove Osnove savjetovanja. Ja sam kasnije, kad sam završila faks, bila jedno vrijeme i vanjska suradnica na tom kolegiju. Zapravo to je većinski onako praktični kolegij. Više toga radimo kroz vježbe u trojkama, da kažem, klijent, terapeut, odnosno savjetovatelj i opažač. Na taj način mi vježbamo vještinu savjetovanja klijenata u socijalnom radu, recimo. Ali ona općenito u području mentalnog zdravlja. I tu sam se ja negdje na tom kolegiju zaljubila u rad individualni sa klijentima na tom nekom nije tad bilo psihoterapijski, ali više kao neka lakša podloga, lakše teme smo obrađivali, nije toliko išlo dubinski psihološki, ali sam ja negdje tad već počela formirati taj identitet da ja želim biti jednog dana psihoterapeut. I onda sam 2016. upisala taj prvi stupanj transakcijske analize koji ti je zapravo preduvjet da uđeš u edukaciju za psihoterapeuta. Radila sam i po udrugama i volontirala savjetodavno sa djecom sa problemima u ponašanju i tineđerima.
sa maloljetnim majkama, sa općenito držale radionice o slici o sebi po srednjim školama, u centru BEA za poremećaj u hranjenju i tamo i dan danas volontiram, radim sa klijenticama koje imaju neki oblik poremećaja hranjenja. Imam ali 2021. zapravo upisujem tu generalno 4-godišnju edukaciju za psihoterapeuta i to završavam 2025. Super, odlično. Reci mi, da li si možda od uvijek, s obzirom da si išla na socijalni rad, pretpostavljam da jesam, ali ta želja rada s ljudima. Ipak ja bih rekla da radiš i sama idem na psihoterapije, pa znam koliko, ja mislim da nije bilo biti lako psihoterapeut, s obzirom da i našu emociju nekako dobijete tijekom dana. Da li ti je uopće od uvijek bila želja rad s ljudima i da li si se, ne znam, kad bi ti neko rekao prije 15 godina hoće li Martina raditi ovo što danas radi, da li bi mislila da je to to? Pa mislim da da. Znači da je bila želja. Da, ja mislim od uvijek sam htjela raditi s ljudima. Generalno nisam vidjela u nijednom drugom zanimanju koje nije uključivalo rad s ljudima. Nije dolazi obzira. Ne. Ali zanimljiva stvar je, ja sam kad nešto ja zacrtam ili ja nešto počnem raditi, ja u načelu teško odustajem od toga, odnosno moram kao taj proces završiti. Ja sam 2010. prvo upisala studij javnih financija. Opa, ne mogu to uopće zamisliti tu faziju. I završila ga 2015. Znači, ne bi nikad rekla da si u financijama. Da. Znači, ja sam upisala, sad ću te i završiti, pa makar te ne volim. Da. Dobro, to je isto dobar stav. Reci mi, s obzirom da radiš na psihoterapiji, s kojim najvišim problemima se možda ljudi danas onako dolaze ili su svaki zasebno recimo ili ima neka zajednička točka? Rekli su da je povećanje te anksioznosti, pogotovo nakon korone i svega, pa čisto me ovako zanima kako sad stanje stoji nakon, ajmo reći, 6 godina od korone. Pa mislim, ja mogu govoriti o svojim klijentima i ono što čujem recimo od kolegica na nekim supervizijama, intervizijama i tako. Ali da, generalno je anksioznost sve više, nekakvi panični napadaji koji su ljudi možda onako dobar dio razvili, a mislim i negdje duboko u djetinjstvu ili u nekim obiteljskim ili drugim situacijama, ali ima dio ljudi koji je taj neki trigger se urodio za vrijeme baš covida i potresa i imaju te opetovane reakcije, da. Depresivnost, možda ne bih rekla klasično baš depresija klinička, ali depresivne epizode nekakve, uopće pronalaženje smisla u životu i ljubavni problemi, odnosno problemi prevara i obnove odnosa uopće nakon toga. Da, to su neke onako ključne. Baš to sam i pripremila malo poslije oko tog partnerstva, sigurno će to svima biti zanimljivo. Ako smo mi podcast sa poduzetnicima, ali hoćemo sad sve iskoristiti što možemo iskoristiti. Pa i poduzetnici su... Ima isto probleme, tako je. I ljubavne probleme. Tako, naravno. Zanima me, ono što bi mene sad recimo zanimalo, uvijek je stigma bila na toj psihoterapiji, ako se slažeš evo s menom. Ja nisam ni odgojena tako da je to recimo nekakva stigma i da pače pričam o tome i nemam problem s tim. Ja smatram da ako si priznao da trebaš, da si tek već pobjedio i da si na pola puta, da li sad u tom tvom okruženju ipak se više krećeš među ljudima koji idu na psihoterapiju i tim krugovima, da li misliš da polako ta stigma jenjava ili je još uvijek prisutna? Mislim da jenjava. Jednim dobrim dijelom je još uvijek prisutna, ja bih rekla možda u tim nekim ruralnijim, tradicionalnijim sredinama. Ali evo recimo imam primjer kolegica, ja sam iz Požege, pa onda taj neki slavonski dio koji je onako kulturološki, nekako tradicionalan, više uz crkvu i vjeru, što ne isključuje jedno drugo psihoterapijske, ali kao tako je građana neka kultura i mindset. Da, ne trebaš ići na psihoterapiju, jer ako ideš već lud si. Da, uvijek se to govorilo. On je lud, pusti ide kod psihologa ili psihijatra. Ali kolegice, na primjer, koje rade u Slavonskom Brodu ili u Požegi su pune. Mislim, rasporedi su im puni, imaju i, mislim, redove čekanja i dolaze i partneri na psihoterapiju. Dakle, nije više to toliko tabu tema neka.
pa ni ne bi trebala biti definitivno, ja se tu definitivno slažem da bi to trebalo biti mi, poduzetnici, s obzirom da je ovo podcast o poduzetnicima, a nas će možda najviše zanimati sve skupa, s obzirom da je to vrlo stresno, jel? Područje posla, svi su stresni, ali mi poduzetnici hoćemo imati za plaću, nećemo imati za plaću i tako dalje. Koji bi nam možda savjet dala, možda ću evo par pitanja sad postaviti, kako možda prepoznat da dolazimo ka tome da bi mogli doći do pucanja i kako se uopće možda najlakše nositi stresom? Što možda tijekom dana napravi da si možda sami sebi olakšamo? Da, vrlo je bitno je strukturirati se vrijeme, jer ono što se zna dogoditi poduzetnicima, znači samo da ti se posao prelije od jutra do sutra. Ljudi kao odu i ima tu neka ljepota toga da si ti sam svoj šef, ali onda te šef treba stiše. Da, istišete i kao ne da ti da odmoriš i tako dalje. I bitno je postaviti granice, strukturu, zapravo to je najizazovnije nekako odrediti si radno vrijeme. Jer kad si solo poduzetnik, onda je tvoje, kak ti radno vrijeme od 0 do 24, nema ga i onda tu dođe prva faza onog burnouta, a to je emocionalna iscrpljenost. Kako prepoznat tu emocionalnu iscrpljenost? Jer vjerojatno možda neki već i jesu, ali ni ne znaju da jesu, polako ulaze u nju. Pa da, zapravo neki pad energije, možda onako impulzivnije reagiranje, sad koliko ko može osvijestiti emocionalno šta se događa i u tijelu, jel osjećamo neki pritisak, tjelesne neke simptome možda uočavati, problemi sa snom ili slično se počnu javljati i ljudi se često onako počnu i malo odmicati od nekih socijalnih interakcija jer zapravo postane preplavljujuće biti u interakciji non stop i kao non stop biti pobuđen, da tako kažem, i emocionalno i kognitivno i čovjek se može osjetiti kao napadnut, pod napadom non stop, iako se realno sa prijateljima, kao kak ti trebaš opustiti, ali je teško i se... Da, jer trebaš i njih slušati i biti ovdje prijatelja, nemaš vremena ni sebe nositi snage. A da, i bitno je onda da si to neko vrijeme da ti zapravo, ne znam, odeš u prirodu, šetaš se, odeš u šetnju sa psom, bez slušalica u ušima, to je bitno. Mi smo evolucijski naviknuti biti u prirodi, slušati cvrkot ptica, šum, drveća, žuborenje potoka i slično. Jer je to evolucijski čovjeku poznato. To je ono što naš živčani sustav smiruje, odnosno stabilizira. Da, slažem se s tobom, jer kako je blizu tu nas biciklistička staza i često vidim ljude da su na biciklima, da su šetnje, ali slušalice su ušima. Ja osobno to ne preferiram, ja kad idem bez ičega, ali onda u pravilu opet si stimuliran. Prestimuliran si zapravo, a i nisi u kontaktu sa svojim mislima. Šta mi tako radimo je da odvraćaš, teško je biti nekad u kontaktu sa sobom i čuti svoje misli, jer smo preplavljeni, pogotovo ako uđeš u tu neku emocionalnu iscrpljenost i tako imaš milijun stvari koje te opterećuju, teško je ostati sam sa sobom, jel? I onda staviš slušalice i slušaš neki podcast, neku pjesmu, još nešto želim, kao da tragamo, čeznemo za nekim trenutkom aha momenta ili nešto što će nam olakšati, a zapravo puno više dobijemo s tim da kao se samo pustimo. Odmaknemo. Ja znam kad sam počela tek raditi prije 6 godina kao samostalni poduzetnik, sjećam se upravo to što si rekla, cijelo vrijeme rad, jel sve ću nešto, sad ću 100 podcasta, 100 stvari odjednom, pročitati 100 knjiga, sad ću sve naučiti. I onda zaista i došla i meni maca na vratanca, kako bi reklo, i došao onaj period gdje sam jednostavno stalno bila umorna, stalno mi je nešto bilo. I onda sam u stvari shvatila, ok, Jurija, radiš, ali moraš imati radno vrijeme. Ne može biti od 0 do 24, kada je, naravno da i radim neke vikende, ali stvarno pokušavam da te vikende sad već izbjegvam i da si dam taj odmor. I recimo, evo sad kad je bio i Uskrs ili ponedjeljak, ja sam to isto spojila koji što su svi neki ostali, ako možeš, naravno. I mislim da definitivno si trebate dati taj nekakav
period odmora i vratila sam se puno življa. Pa da. I vratila sam se s puno više ideja nego što sam bila Pa prije da, toga. jer niko nije nikakvu revolucionarnu ideju donio iz preplavljenosti, nego baš jer mu je bilo dosadno. Da, najbolje ideje su ispale iz dosade. To je kad meni kaže moj sin, mama dosadno mi je super, nešto će iz toga ispast. Na početku si spomenula djetinjstvo i do te 7. godine života i ja sam si evo tu u svojim zabilješcima napravila. Ti si u pravilu završila i NLP. Jesam. Pa nekako to djetinjstvo se veže s to. Koliko ti je to pomoglo uopće da to još djetinjstvo više produbiš i povežeš sa našim, ajmo reći, životom? I koliko nas zaista djetinjstvo onako označi, ajmo reći? Pa NLP kao takav onako je više iz moje neke perspektive, više coaching metoda i nekakav alat. I kao princip, skup metoda i tehnika može poslužiti kao nadopuna, recimo transakcijskoj analizi, ali generalno nije sam po sebi, bar taj nivo praktičarski koji sam ja završila, nije sam po sebi dovoljan da terapeutski radim ili uopće se ne ide u te dubine, jel? Ali jako nas djetinjstvo obilježava. Mislim, mi kroz djetinjstvo učimo kako se žena odnosi prema muškarcu ili muškarac prema ženi. Jel? Učiš, gledaš svoje primarne skrbnike ili ne znam, učitelje, trenere, kako god učiš o tom kako se ide kroz život. Šta funkcionira, šta ne funkcionira. Usvajaš stavove, neke uvjerenja, čuješ poruke koje kasnije nesvjesno živiš u odraslosti. I sama znam jer radim na sebi koliko je teško mijenjati uvjerenja i to je jedan od, ajmo reći, možda težih stvari koje si u životu trebamo nekad prvo priznat sam sebi da nam to uvjerenje ne služi, pa onda ga ići promijeniti, ali ipak bih htjela svima reći da je moguće, jel tako? Ako ima volje i želje, može se to uvjerenje promijeniti. Zašto je možda, evo sad kak si rekla, znači to djetinjstvo, ulazimo u to sve, pa ajmo kad smo kod djece možda spomenuti sve više djece sa ADHD-om, sve više djece sa poremećajima u prehrani. Pretpostavljam da je većina djevojčica, možda sam u krivu, totalno ispravi me. Pa ima i muškaraca samo kod poremećaja hranjenja koji sa svim zapravo problemima mentalnog zdravlja. Muškarci su tu onako malo zakinuti, ja bih rekla, jer tradicionalno te uče djevojčica je dopušteno da, kako bih rekla, da kaže da je možda slaba, da je nešto boli, da je treba, da se rasplače i tako. Muškarcima manje je. I onda je i teže priznat da imaš neki problem, pogotovo problem mentalnog zdravlja ili problem sa prehranom. A kod njih je zapravo isto zastupljen problemi prehrane. Vidiš koliko se malo priča o tom u stvari. Pa mislim u tom smjeru uvijek nekako curice su više... Više su u fokusu. Da, to. I to nam je tak predrasuda da je to nešto rezervirano za više ženski spol, odnosno onda oni ostaju nevidljivi, ali je, recimo, pretreniranost, mislim i izgladnjivanje je prisutno kod muškaraca itekako. A daj mi reci, da li postoji, znam da ne postoji nekako zajednički, ali da li smatraš da možda i sav ovaj Instagram i savršen život i svi su lijepi, divni i krasni pridonosi upravo tom problemu? Da. Pa pridonosi nekoj slici o sebi. I stvara određenu dozu pritiska na ljude. Mislim, i sami smo vjerojatno u nekom trenutku prošli kroz to. Da, jednostavno gledaš nečije savršene živote koji zapravo nisu savršeni, ali mi negdje dobijemo pritisak gle kak sam ja nesavršen, gle ja nemam ovakav život, gle ja nemam ovakvu liniju, kako ona dobro izgleda, kako on dobro izgleda, koji mišići, kakav trbuh, i onda to se negdje zaljepi na plodno tlo kod nas na dušu ili srcu, jel? Ja sam, kako predajem isto u školama, onda sam bila u stvari frapirana ja sam njima dala ankete da ispune prije nego što ja dođem i stvarno sam frapirana prvo s koliko vremena provode neki na internetu, to je po 8-9 sati dnevno minimalno.
S druge strane me dosta šokiralo u pravilu da neki još uvijek vjeruju da ono što vide na Instagramu da je istina. Da. To mi je bilo onako kao stvarno nije sve istina, mislim ono fake je, pogotovo danas s umjetnom inteligencijom ima fake profila, a kamoli A je, malo je to svijeti, da. teško odijeliti. Je, jako teško je to. I ako se bavim marketingom ne mogu skužiti. Da. Iako bi po zakonu sada navodno trebalo biti napominjeno koji je umjetni profil, ali definitivno ne možemo. Ajmo se možda prebaciti onda s ovog fokusa na nešto sljedeće. Znači, rekli smo da ljudi teško postavljaju svoje granice i svašta se dogodi. Zašto misliš da nam je to jako teško postaviti? Pa kako kome? Mislim, kod poduzetnika to postane dosta vidljivo jer zapravo trebaš postavljati puno granica. Strukturirati radno vrijeme od kad si dostupan, koliko ćeš cijenu naplatiti, kako ćeš vrednovati svoj rad. To sve nekak se tu možda jasnije vidi. Mi tu moramo postaviti granicu, da. Da, jer ako ne, onda će te fakat to pojest. Ali generalno ja mogu iz sebe govoriti, iz odgoja ide. Opet se vraćamo na djetinjstvo. Pa da, koliko ti je bilo dozvoljeno nešto tražiti za sebe, postavljati granice, reći ne, onak gledaš, ne znam, mala djeca, evo šta mi prvo pada na pamet je dođeš u goste i onda ne znam, meni su znali reći, da, ali meni su ti znali reći kao, pa znaš, poljubi tetu, i tako, kao neću. Da, mislim, tek to se ljubi. Da, ali kao tu se već, znaš, učiš da tvoja granica kao je propusna ili polupropusna, makar jer nemaš pravo izbora. Ali generalno ne znam, moraš voljeti rođake, moraš ako ti nisu dragi i tako dalje. Tako je, da. I u obitelji, znaš, da neko kao mi smo krvni srodnici pa onda ti ja imam pravo reći svašta. I moram te voliti, ne moram te voliti. Da. I tu mi negdje izgubimo kompas oko toga kako postavljati granice. A druga stvar ide iz uvjerenja naših. Jel, recimo, ako je, ne znam, moje uvjerenje da novac nije za mene ili da je novac se mora teškom mukom zaraditi, ja ću imati problem sa tim da i naplatim svoju uslugu i da tražim i da odradim nešto malo, ali ti naplatim neku konkretnu cifru, pa da ću ti besplatno, jer to i tak, znaš, nije baš previše vremena. Da, baš sam pričala i na prošlom podcastu sa kolegom, baš te cijene što se tiče, koliko je teško na početku mi bilo, pa sam isto čula nekakve, rekla sam i u prošlom podcastu, na jednom predavanju jednu dio gdje je žena rekla da gubiš vrijeme, ne znam, s djecom, s ovim partnerom, s onim. Da. I u pravilu onda itekako to ti je neprocjenjivo, jel tako? I tu sam vrlo brzo sebi shvatila, ok, znam si postavi sad cijenu, jer naravno da kad kreneš u samostalno poduzetništvo, tražiš se. Pa da, to je vrijeme je novac ili... Da. Novac je vrijeme, da. Tako da, tu dok ne postavimo granice, da li bi možda rekla da onda u pravilu malo počnemo i sabotirati sami sebi, na koji način se počnemo? Kad ne postavimo granice, pa da. Da, mi se na taj način zapravo šalješ poruku drugima koliko ti sam sebe cijeniš, jel? To je odraz i nekog našeg samopoštovanja. No. Ja se tu potpuno slažem i s obzirom to bi se mogli onda povezati s onim što će vjerojatno sad i poduzetnicima biti jako zanimljivo, a to je taj dio partnerskih odnosa. Ako i tu ne postaviš granice i ako tu ne kažeš svoje ja, u pravilu ne ulazimo baš u nekakve čiste odnose. Ajmo reći, sama si rekla da ima, što me stvari iznenadilo, moram ti priznati da ima sad puno tih odnosa u kojima se varaju i onda krenut iznova, svaka čast kogod misli krenut iznova iz toga. Ja ne prelazim. Moguće je? Moguće je svakako, ja vjerujem da je moguće i nikad ne reci nikad, ja isto volim reći. Čovjeku treba pružiti drugu šansu u životu, a kako, ajmo reći, evo, baš me sad to zainteresiralo kad si rekla, znači, ajmo reći, ulazimo u taj odnos, skužimo kako zna da ga treba spasiti. Kao misliš nakon prevare ili? Može, evo reći nakon prevare, ajmo taj prvi. To ide iz onog dijela da mi možda sebi sami postavimo pitanje iz kojih razloga sam ja u ovom odnosu. Znači, šta ja dobivam
iz ovog odnosa i ako ga idem spašavati, šta zapravo spašavam? Znači, da li ja spašavam neku sliku sebe koju sam stvorio prema van? Znači, da li ja ekstrizično sam motiviran i kao želim ostati u tom braku ili uzet ću brak, evo za primjer. Da li želim ja ostati u tom braku zbog djece, zbog toga jer će drugi reći da ono je sramota se razvest, jel možda nisam sigurna ili siguran kako ću financijski to podnijeti, kako će se posložiti život, ili ostajem iz nekih intrizičnih razloga. Jer sam ja u tom odnosu dobio XY što nigdje druge ne dobivam. Ne znam, sigurnost, pažnju, privrženost, iako to je narušeno u tom da, po tome zanima tu povjerenje u stvari. Da, ali znači razlozi unutar nas moraju biti pronađeni i baš mora biti to intrizično. Razlog za ostajanje, jer ako ostajemo zbog ovih ekstrizičnih faktora, to je krhko, jel? Nakon određenog vremena će sigurno ponovno se to raspasti. I ono što ja volim reći je da kad mi krećemo, znači evo dogodila se prevara, to je negdje iskomunicirano i kroz taj neki proces je bitno prvo istražiti razloge zbog čega je ta prevara napravljena, ali ono baš istraživački, ne optužujući, nego da mi shvatimo šta je u podlozi toga. Šta je naš partner išao tražiti u drugom odnosu, a da nije od nas dobivao. Znači, da li je neku emociju išao zadovoljiti, ne znam, dobiti neko prihvaćanje, slobodu, a da mi to nismo možda dali, priznanje nekakvo, ili je nešto drugo posrijedi. Da dobijemo tu jasnoću i da onda kao iz te jasnoće možemo graditi dalje novi odnos sa istom osobom. Znači, tu je potpuno novi odnos moramo. Znači, sa novim nekim procesima, jasnoćom komunikacije, možda i mijenjati neke načine provođenja vremena koji i dalje oboma odgovaraju, ali su drugi. Možda ne ići na ista mjesta na koja smo išli prije ili uvesti neku drugačiju dinamiku. Ali u suštini u tom procesu je bitno to, dobiti što više odgovora na pitanja koja imamo i proći kroz teške razgovore. Koliko god teški bili i dati jedno drugom priliku da se saslušamo, odnosno da ta druga osoba kaže sve što ima za reći, jer ako ostane nešto neizgovoreno, neke stvari će ostati neizgovorene, no one ključne velike komadi jednostavno moraju biti izgovoreni i moramo proći kroz njih. I neke stvari nam neće biti najugodnije čut i primit, ali da ih prihvatimo i probamo razumjeti. Da li tu onda veliku ulogu u pravilu, ja bih rekla, u svemu u životu nam malo taj ego čini svakakve stvari. U ovom odnosu, ako shvatimo da imamo to unutar sebe i da smo u ovom odnosu u pravilu radi ljubavi i toga svega što dobivamo, tu jel bi se složila s menom da trebamo i ego onda staviti pod ego kontrolu? ti bude povrijeđen. Prevara nije samo kao čin prevare, nego je to gubitak slike o sebi. Znači, ja do nekog trenutka prevare mogu misliti da mi imamo super odnos, da sam ja super muž ili super žena, da sam ja cijenjen, da sam ja i kužiš ti kad se dogodi prevara, ti izgubiš tu sliku sebe. Negdje je tvoj integritet, sve to što ti jesi bude povrijeđeno. Da. Kako raditi na tom egu? Mislim, prvo svi imamo ego. Tako, i on je dobar u nekim stvarima i to trebamo. Ne trebamo njega kao nekog lošeg bad guya, ajmo reći, prikazivati, ali treba ga kontrolirati, treba ga prepoznati. Pa sve ovo što smo sad pričali je na neki način rad na egu i najteže je priznat da i mi imamo ponekad možda neku greškicu ili feler u odnosu i da smo mi nešto napravili, s čim se ne ponosimo i tako dalje. To je ljudima uvijek teško. U psihoterapijskoj sobi je nekak možda i lakše to izgovoriti jer je tamo siguran prostor, ali je ponekad izazovno u partnerskom odnosu. Ako sad o partnerskim odnosima pričamo, ponekad je teško zatomiti taj ego, ali
Bez toga Ništa. nema ono A zdravog nema bez odnosa. toga ni bilo kakvog Da. zdravog odnosa, ja bih rekla, ni poslovnog, ni partnerskog, ni prijateljskog, ako Da. ne znamo njega staviti, ajmo reći, pod nekakvu kontrolu. Pa evo sad kada si ovo sve lijepo rekla, zanima me, a idu li terapeuti na terapiju? Da. Znači, idu. Mi moramo već od starta, od edukacije, početka, a ja sam krenula i prije ići na individualnu terapiju, znači mi zapravo za upis u komoru terapeuta, psihoterapeuta, trebamo imati, ja mislim, minimalno 80 sati individualne psihoterapije. Naravno, možda svaki pravac psihoterapijski za sebe odredi. Ja znam da sam ja negdje preko 100 sati i više, ali generalno to je obveza. Uz individualnu psihoterapiju mi idemo i na individualne, odnosno i grupne supervizije. To su oblici rada gdje mi zapravo sa nekim velikim stručnjakom, odnosno osobom koja ima gomilu iskustva, recimo 20-30 godina iskustva rada sa klijentima, nama supervizira naš rad. Tako da i to prolazimo. A što se tiče individualne psihoterapije terapeuta, mi to jednostavno moramo proći da bi mogli podnijeti sve šta nam klijent donosi. Baš je to bilo moje sljedeće pitanje, kako uopće podnosite to sve kad svi mi dođemo sa svim svojim problemima. Pa istreniraš se na neki način kroz tu edukaciju i sve vježbe, tehnike, metode koje učiš. Naravno, neke dijelove poneseš sa sobom, nismo roboti, tako je. Ali da, i za to ti služi i supervizija i možda i individualna terapija da neki dio tamo izventiliraš. Jer zapravo nekad ono što se na nas kao terapeuta naljepi tijekom terapijske seanse, mi često tražimo odgovore na koji dio nas se to zalijepilo, odnosno šta je to u nama što je možda taj klijent trigerirao. I upravo zato je bitno da terapeut ide na svoju terapiju, jer ja moram proraditi svoj, recimo sram, da bi mogla podnijeti tvoj sram kad mi ga doneseš u terapijskoj sobi. Da mene tvoj sram ne preplavi jer i mene sram. Kužem. Da. Vidiš, to nisam znala da vi znači ste i obavezni u stvari ići. Što bi možda rekla, da li te neki klijent ovako sad dok razmišljaš možda naučio nečemu i da li... Svaki klijent te nauči nečemu. Svaki. Ja, možeš nešto izdvojiti, onako, evo čisto gledateljima da što si možda spoznala o sebi uz nekog klijenta? Mi znamo, ja sam išla na psihoterapiju spoznaje i znam onako kako ja sam spoznala u razgovoru neke stvari, pa me sad zanima što si ti možda onako, gdje tebi se dogodio trenutak možda u nekoj terapiji za sebe? Mislim, to je dobro pitanje. Fakat, ne znam kad bi izvojila, jako puno toga. Evo, iznenadio mi iskreno tvoj odgovor, nisam mislila da će biti puno toga, u smislu, jer, ne znam, nisam s tvoje strane, ja sam uvijek s ove druge strane, kao onaj koji govori. Ovo je tak zanimljivo pitanje. Da ćeš malo prokopati. Mene su klijenti jako puno toga naučili, jer kažem, ja toga sam o sebi osvijestila u radu s klijentima i kao i kad radim na nekim partnerskim odnosima sa klijentima, dok razgovaram s njima i dok mi oni daju primjere, jer često puta imam aha moment jer kao osvijestim možda nešto što se prije negdje meni dogodilo, ali nisam to možda prepoznala. Jednostavno, da, i neke njihove možda povratne informacije za mene, kad oni daju neku evaluaciju našeg rada i kažu šta im je bilo značajno u našem radu, to je za mene često puta reparativno iskustvo, jer i ja to dobijem neki dio onako nježnosti i blagosti s njihove strane. Da, vidiš, to je isto jako lijepo. Da, ja sam uvijek svojoj psihologici znam reći, znam reći onako, idem tijekom dana i onda se neki trenutak sjetila sam se, jer točno se to bilo dogodilo i ja sam reagirala tako, ali onda sam zastala, jer vi nas psihoterapeuti svašta naučite, i onda sam zastala i izreagirala sam drugčije, jeska. Da, i te male pobjede su super. I kak ti je, to mi je zanimljivo, to ne znam, gdje sam pročitala, neko od mojih kolegica to rekao, zapravo psihoterapijski odnos je jedini odnos koji se gradi s ciljem da se jednog dana završi. Da. I to je fakat istina, da. To je istina. Da, samo, da li misliš da
ja ću reći svoje mišljenje. Ja mislim da jako puno ljudi ne želi prihvatiti da treba raditi na sebi. I to je najteži rad, ja volim reći. Kad bi svi kopali po sebi, niko ne bi imao vremena gledati u susjedovo dvorište, to isto ja kažem. A koliko ljudima teško prizna da trebaju raditi na sebi i da imaju neke situacije? Pa kako kome? Kako kome? Mislim, ovisi sve o nekoj tvojoj strukturi ili generalno i stavovima koje si ponio iz sebe. Neko ako je odgajan u tom da ne ideš kod psihijatra, psihologa, kod onog, osim ako si lud, možda to nose u sebi, ali generalno mislim i da se malo isprostituirao, da tako kažem, taj kao rad na sebi. Moraš raditi na sebi, inače kao, ne znam, nećeš moći podnijeti ovo, nećeš razumjeti i tako dalje. Ja generalno mislim da ne moraju svi ići na psihoterapiju. Nekad su ljekoviti i ovi naši odnosi koje imamo ako su kvalitetni. Znači ako mi imamo kvalitetan odnos sa obitelji, sa neku čvrstu bazu prijatelja, mi možemo i dobar dio toga proraditi sa svojim prijateljima ili dobiti, zacijeliti neke rane kroz neke odnose ovako socijalne koje imamo. Neki ljudi fakat nikad neće doći ili imati potrebu da idu na psihoterapiju jer ta socijalno okruženje nas nosi kroz život i dovoljno nam je snažno i jako. I nemamo nekih... Da, to je zanimljivo što si sad rekla da u pravilu možda nas mogu i neki odnosi, ajmo reći, zacijeliti kroz život. Da. A daj mi reci, s obzirom, vratila bi se samo sekundicu, s obzirom da puno nas poduzetnika ima i djecu i sigurno se nosi, pa ja ću sad iskoristiti malo sve što mogu. Da li se susrećeš u radu uopće s djecom koja imaju ADHD ili imaju hiperaktivnost ili ti možda i klijenti sami dolaze koji imaju takvu djecu? Na koji način, dosta se priča da djeca s ADHD-om nisu to djeca s ADHD-om, to su zločesta djeca. Čula sam to mali bezbroj puta i da u pravilu dosta ljudi niti ne razumije da to zaista je poremećaj, ima obrazloženje psihijatrijsko i psihološko kako god, što je s tom djecom. Ti s obzirom da radiš s mladima i nekako si više u tim krugovima nego mi, a danas sve više toga ima, to i svi sami znamo. Kako je uopće toj djeci u glavi i što s tom djecom? Jesi radila uopće ili si upoznata možda sa tim dijelovima? Ja ne radim s djecom, ali moj nećak je kad je bio osnovna škola, dijagnosticiran mu je ADHD. I znam dobro kako izgleda u praksi ADHD od 0 do 24. Ali ono što se možda u zadnje vrijeme sve više događa je da odrasli se sve više, odnosno češće dijagnosticiraju, odnosno idu na testiranja za ADHD, jer neki cijeli život imaju to pitanje imam li ADHD, a nikad mi niko nije me testirao, uvijek su me etiketirali kao zločestog. Da, uvijek oni dobiju tu etiketu. Da ne mogu slušati na satu, da ne mogu sjediti na mjestu. Mičem se, givam se i tako je. I onda kao si ljudi jednim dijelom žele dati odgovor na to pitanje i dobar dio njih kad ode na takvo testiranje i dobije recimo dijagnozu ADHD-a u odraslosti, dobije određeni dio olakšanja. Jel znaju da je s njima sve u redu? Pravilu. Da, i mogu si objasniti zašto se to događa. Da. Generalno sve veća i veća je statistika povećanja i autizma i ADHD-a. Ja mislim, neću tvrditi da je to apsolutno točno, ali mislim da je to zbog toga što smo postali svjesniji i nekako dostupniji, odnosno manje stigmatizirano i ljudi si sve više daju dopuštenje da je ok da idem istražiti sebe na taj način i dati si neke odgovore, tako da ima sve više odraslih u ADHD-u. Kako odraslima uopće u tom svijetu? Kako misliš? Sad kad su odrasli i žive i još uvijek imaju to, kako uopće žive s time uopće? Da li oni isto idu na psihoterapiju da im to pomogne? Znam da djeca idu, da to daleko im pomaže, ali ima tehnika u pravilu nekakvih gdje ti sebi možeš pomoći s time. Pa ima i raznih igračkica, alata koje ti možeš svakodnevno koristiti, od onih loptica, nekakvih senzornih tih stvarčica koje
postoje baš specijalizirano za osobe sa ADHD-om gdje si mogu pomoći na radnom mjestu, evo recimo. I dolaze ljudi sve više na psihoterapiju. Ja imam kolegice neke koje su išle sa mnom i koje su se baš onako specijalizirale, da kažem, u tom segmentu, da baš rade sa neurodivergentnim osobama, potom spadaju i osobe i sa ADHD-om i sa autizmom i onda one tu onako sve dublje i dublje se izvješte i tehnike rada s njima razvijaju. Super, eto, hvala ti Martina na tom objašnjenju, da malo vam i to, znam da nam je to svima onako dosta aktualna tema, pa da se prođemo. Da, i sam bi još dodala da nekad, mislim, isto je tu onako malo triki kad radimo psihoterapijski sa osobama koje imaju recimo ADHD, da nekako to stanje, ja imam ADHD, pa je to, ne znam, XY moje ponašanje, da ne postane to opravdanje. Da, to svakako. To je isto malo onako Da. Dosta se znaju onda izvlačiti na to, ali mislim da s druge strane to definitivno treba vidjeti da se ne iskorištava, ali s druge strane ima i onaj dio nerazumijevanja okoline koje zaista ne razumije da to čovjek ne radi namjerno, nego zaista ne može si pomoći jer je košmar u glavi. Ja sam čitala, jedan psihijatar je izjavio kako bi objasnio kako radi mozak ADHD-a i to mi je onako baš bilo onako objašnjenje da ako god ne skuži može skužiti. On je rekao da njima zna biti u glavi kao da je 10 televizora istovremeno upaljeno na drugim programima. Pa da, to ti je kao kada, znaš, imaš 52 taba otvorena u Google, to je to. Usporedba. To je to. Da, i kad ja to znam ljudima pričati, kažu rekao sad zamisli kako je toj osobi u glavi. Pa da, i ja sjećam se, moj nečak, ja bi znala biti toliko iscrpljena. Znači, recimo, jedan dan provedem s njim, on je kad otvori oči, dok kad ih zatvori i zaspe, ugasi se, on je na 200%. Da, to su tako djeca. I to je kad imaš 52 taba upaljena i onda samo klikneš X. I sve zatvoriš i više ne znaš što. Da, to je taj shutdown navečer, kad legnu spava, to je onako... I samo se to dogodi. Evo Martina, ja bih s tobom još mogla pričati satima, meni je ovo jako zanimljivo, sve su mi ove teme zanimljive, ali evo ja ću se vratiti svojim dragim gledateljima, poduzetnicima, pa možda evo za nas, da li imaš kakav savjet, kako si pomoći ono što smo pričali na početku u tim stresnim situacijama, kada smo u brizi, kada smo, gdje da nađemo nekakav ispušni ventil, možda osim šetnje, da li možemo još nešto si napraviti u tom trenutku. Ja znam zastati, udahnuti, izdahnuti, izmeditirati. Svašta ja znam raditi da dođem k sebi. Pa čisto evo, ako im možeš reći kako, na koji način si pomoći, ja znam da nije lako biti poduzetnik, iako ja svoj posao obožavam i stvarno ga ne bi mijenjala. Ali pogotovo možda ovi koji tek počinju u poduzetništvu, a ja sve potičem da idu, jel to mogu. Što misliš, što bi njima savjetovala? Da odmor nije nešto loše, da nam odmor treba i da ćemo iz tog odmora, damo si recimo 5 minuta odmora, da ćemo biti poslije puno produktivniji. Zapravo da kad se preforsiramo, kad idemo iz jedne aktivnosti u drugu, skloni smo činiti greške, skloni smo ne vidjeti neke stvari i tako dalje. Razbistri nam se u tako nekim stvarima. I ovo je super što si rekla, da disanje i neka svjesnost, makar zastati na minutu, udahnuti, malo vidjeti što se događa s mojim tijelom, pogledati van kroz prozor u neko zelenilo sunce ili nešto, makar to evo za početak kak su preplavljeni i s jako puno zadataka, to je neki početak. Jer šta je bitno? Kad god idemo nešto mijenjati, je bitno da idemo blago i polako i ne si postavljati velike ciljeve. Znači, ako ja sebi generalno ne dam pravo na odmor i radim od 0 do 24, za mene će biti uspjeh ako ja 5 minuta odem van i sjedem na balkon i u tišini izdržim tih 5 minuta. To je uspjeh. Baby steps. Da. U pravilu ste čuli. Nemojte odmah sad... meni je moja sestra znala reći, to sam ja, kad kreneš ti odmah cilj ovako, pa daj malo... Proces vidi.
Da. Sad s godinama jesam, ali kad Da. sam, ona je 6 godina starija od mene, ona će se, pa kud si odmah išla gore, majk, znaš, ja bi sad odmah se, ne može, moraš ići korak po korak, malo Pa po jer malo. je zapravo taj proces i ono polako Je putovanje, građenje da. je to najviše ono u čemu uživamo. Ovo ti na kraju ono to ostvarenje dođe kao onak wow, super, ono Da. konačno. To shvatiš da. s godinama sam Ali se shvatila, sjećaš puno onih koraka između koji su te doveli A oni su do ti u pravilu toga. i pomogli da dođeš do osobe kakva jesi Da. danas i sad dalje kak ideš. Da. Tako da evo, znači usporite, udahnite. Nemojte reći da imam 5 minuta da sidnem, imamo svi, nemojmo se lagati. To je ono što, ja bih rekla da ljudi izgovore, Da. samo traže. Tako da definitivno usporite, uzmite si oduška u redu i otići na kavu s prijateljima i uzeti si vikend samo za sebe. Masaža, wellness i ostalo su itekako dobrodošli u kritični. Ali nek krenu od, znaš, Ali, par minuta. tako, ali krenite, ovdje ste čuli, izaći van na balkon i 2 minute gledajte u zori u sunce, što bi rekli, ili tako nešto u onoj, nešto, znači baby steps, onda ćete doći do ovoga gdje ćete koji ja uzeti si produženi vikend bez grižnje savjesti. Da, i negdje sam pročitala, joj ne znam ko je to rekao, neko od uspješnih biznismena, kao da zapravo je postaviti si 3 cilja generalno onako u životu, jer ono, više od 3 cilja gubiš se zapravo u životu i to negdje vrijedi na svakodnevnoj razini. Znači, ako ja imam to-do listu koja je 15 zadataka, koliko je vjerojatno ću ja ti baš svih 15 zadataka uspjeti ostvariti u tom Evo imam danu? ja jutros tu na posjetima, ima jedno 20, možda sam 5 riješila. Da, ali kužiš, ako ih postaviš manjih, Tako ti ćeš je. na kraju dana se osjećaš kao uspješna Da, osoba. ovako imam, ja nisam još sve obavila. Da. Da. Je, istina, viš, sad ću ja ukras neke ideje, sam pišem kratko i jasno i ovako ne bom stigla sve. Martina, super, hvala ti puno, meni je baš bilo ugodno, nadam se i tebi. Ima tu još jako puno tema, možda mi nekad Martinu još zovemo oko neke teme. Ako vam je neka možda tema i u mislima koju bi mogli obratiti, slobodno ispod napišite u komentarima. Hvala ti Martina, meni je baš bilo evo lijepo i ugodno, a mi se vidimo s nekim novim gostom. Bok! Bok.